Dobrodošli u emisiju Glasa Amerike News Flash, s vama u studiju u Washingtonu, Žorž Crmarić. Ovdje i dalje najveću pažnju privlače nastojanja da se smire poremećaji na financijskim tržištima. Na Capitol Hillu danas se nastavlja rasprava o zahtjevu Bijele kuće da Kongres po brzom postupku usvoji zakon koji bi omogućio da savezna vlada pruži interventnu pomoć američkom financijskom sektoru. Vrijednost vladina plana je 700 milijardi dolara. Država bi tim novcem otkupila dugove koje financijski sektor ne može naplatiti mahom s tržišta nekretnina. Ministar financija Henry Paulson izjavio je da bi otezanje u hitnom rješavanju krize na Wall Streetu moglo rezultirati ekonomskom katastrofom. On je dodao da pravo na vladinu novčanu pomoć imaju i strane banke koje posluju u Sjedinjenim Državama, a pozvao je i druge zemlje da slijede primjer Amerike i sličnom državnom intervencijom stabiliziraju vlastita financijska tržišta. U vezi s aktualnom ekonomskom situacijom, predsjednički kandidati John McCain i Barack Obama nastavljaju s međusobnim kritikama. Republikanski kandidat kritizirao je Obamu zbog toga što javnosti nije predstavio svoj program stabilizacije financijskih tržišta. Obama se ponaša kao političar, a ne kao državnik. Obami je njegov osobni uspjeh važniji od uspjeha njegove zemlje, izjavio je na izbornom skupu u Baltimoru John McCain. Demokratski kandidat je uzvratio na skupu u Sjevernoj Karolini, rekavši da je John McCain i osobno odgovoran za sadašnju krizu na Wall Streetu, jer je bio među onima koji su se zalagali za deregulaciju financijskih tržišta. U međuvremenu, prema najnovijim procjenama, rekordnih 130 milijuna glasača moglo bi izaći na ovogodišnje predsjedničke izbore. Promatrači kažu da se ovakav odziv možda može pripisati velikom broju mladih glasača. Obje političke stranke usredotočile su se na glasače mlađe od 30 godina. Na sveučilištima širom Sjedinjenih Država osjeća se uzbuđenje zbog predstojećih izbora. U nekoliko posljednjih desetljeća mladi Amerikanci su većim dijelom bili nezainteresirani i glasovali su u znatno manjem broju nego je njihov udio u sveukupnom američkom stanovništvu. No broj ovih glasača sada je u porastu. 2000. godine 18 milijuna glasača mlađih od 30 godina izašlo je na izbore, 4 godine kasnije 20 milijuna. I McCain i Obama trude se zadobiti podršku više od 50 milijuna Amerikanaca između 18 i 30 godina putem interneta i na sveučilištima. Nedavna anketa koju je proveo Institut za politiku pri sveučilištu Harvard pokazuje da Obama vodi među mladim glasačima sa oko 55%, dok McCain ima 32% glasova. Novi detalji u vezi s prekjučerašnjim terorističkim napadom na hotel Marriott u Islamabadu. Pakistanski ministar unutarnjih poslova Rehman Malik izvijestio je da je u vrijeme razornog napada u hotelu bila zakazana večera na kojoj su trebali biti predsjednik i premijer Pakistana. U zadnjem je trenutku došlo do promjene plana i dvojica su čelnika večerala u rezidenciji predsjednika vlade. U napadu na hotel Marriott poginule su najmanje 53 osobe, a napad je izveden kamionom u kojoj je bilo oko 600 kg eksploziva. Na sinoćnjoj dodjeli nagrade Emmy za najuspješnija televizijska ostvarenja najbolje su prošli televizijska drama Mad Men i situacijska komedija 30 Rock. Serija na kablovskoj televiziji Mad Men govori o jednoj reklamnoj agenciji u New Yorku tijekom 60. godina prošlog stoljeća. Komedija 30 Rock o jednom izmišljenom televizijskom šou priskrbila je nagrade za najboljeg glumca i glumicu Alecu Baldwinu i Tini Fey. Najboljom miniserijom proglašena je povijesna drama kablovske televizijske mreže HBO John Adams o drugom predsjedniku Sjedinjenih Država. Ta povijesna serija u 7 epizoda inače postavila je rekord u svojoj kategoriji osvojivši ukupno 15 Emmy-a. I time smo došli do kraja emisije News Flash. Budite s nama ponovno sutra u isto vrijeme.